dakle prije nekog vremena spomenuo se podatak od 6,5 milijardi kuna dospjelih obveza prema veledrogerijama. Ja sam govorio o brojkama koje su prešle i iznose 12 milijardi kuna jer gledamo ukupne obveze zdravstvenog sustava gdje nisu samo isključivo veledrogerije, dakle medicinski lijekovi, medicinske potrepštine i slično, nego i neke druge stvari. Međutim, onda smo se između ostaloga i na tim našim razgovorima i dogovorima odlučili i fokusirali da uskladimo potpunosti terminologiju i da pratimo te brojke iz mjeseca u mjesec. Ono što je važno za reći, dakle, ajmo ovako, malo korak unatrag, pa da imamo cijeli pregled. Prije COVID-a obveze na mjesečnoj razini u zdravstvenom sustavu su rasle po iznosima od oko 100 milijuna kuna mjesečno. Na godišnjoj razini negdje 1,2 milijarde do 1,5 milijarde. I tu se prije svega i predominantno odnosilo na dugove i obveze bolnica. COVID je učinio jedan dodatni pritisak, obzirom da je kompletni trošak COVID-a išao na teret Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, a on je u isto vrijeme kao i centralni proračun, kao i lokalni proračun, ako hoćete kao i brojni drugi proračuni, bio pod efektom snižavanja i smanjenih prihoda, pa tako i doprinosa za zdravstveno osiguranje, počelo se događati da i obveze HZZO-a, poglavito prema ljekarnama, počnu rasti. Početkom ove godine ukupne obveze zdravstvenog sustava su značajno premašile onih prvotnih 100 milijuna kuna mjesečno. U nekim mjesecima su sezale i preko 400 milijuna kuna mjesečno. Zato smo između ostaloga i otvorili taj razgovor, dijalog i u konačnici i dogovor sa veledrogerijama. I ono što smo u tom dogovoru se fokusirali, a to je da kroz ove transfere koje smo do sada ostvarili u 4., 5, započeli sada već u 6, a onda naravno i do kraja godine, ciljamo za ovu godinu, i to je naš, nazovimo tako, dogovor i ciljana razina rokova plaćanja, naravno ne uzimajući u obzir sve one mjere koje će resorno ministarstvo predložiti vladi, vlada dalje u proceduru Hrvatskog sabora, ako bude bilo naravno potreba za zakonskim izmjenama, koje će značiti određenu racionalizaciju na rashodnoj strani proračuna. Dakle, ja ovdje govorim sada iz perspektive trenutnog stanja